Bok ljudi, pozdrav svima, znači ovo je nevjerovatno, čitam jedan oglas i skoči mi tu, pošto sam u tom duhovnom svijetu, bavim se s tim stvarima s čima se bavim, onda mi skaču oglasi nekakvi povezani s tom tematikom, jednostavno sam morao napraviti video, snimit, neću reći kako se zove firma ili osoba, ali moram pročitati ovo tu. Šta mi je skočilo kao oglas. Uglavnom radi se o skidanju magije i negativne energije. I piše, osjećate li se ikada kao da ste prokleti? Stalno nalazite na lošu sreću. Ide li vam sve u životu samo nizbrdo? Što ako ti kažemo da su ljudi sposobni nanijeti zlo čak i ako nisu pored tebe? Crna magija, zlo, oko, čarolije, lutke, skriveni predmeti i mnoga druga moćna vještičaranja postoje. Kad neko baci čaroliju na vas, šalje negativnu energiju na vaš put. U pokušaju kontroliranja vaših emocija, misli i postupaka, kako bi nanio štetu ili traumu vama ili nekom drugom. Znači, ne znam uopće od kuda da krenem. Od kuda da krenem, da smo mi kreator, da tut krenem, da smo mi kreator svojeg života, da nam drugi ne utječu na život ukoliko im ne dopustimo. Ovdje, ovaj oglas radi se o tome da ima nešto izvan nas. To je ono što nam cijeli život govore, da naša sreća utječe izvan nas. To tako nas sistem programira cijeli život. Trebaš imati dobro posao da je bio sretan, puno novaca, ne smiješ biti sam, moraš imati partnera, kuća, auto i sve te neke stvari u životu. Kao sreća je negdje izvan nas. Nemojte slučajno prokopati svoju podsvijest i porazmisliti sami sa sobom zašto me ne ide ono što me ne ide. Nego samo dajte nekom novac da vam skine crnu magiju i sve će vam krenuti u životu. Evo, točno ovdje to govori. Na sreću možete surađivati s duhovnim iscijeliteljem kako biste uklonili crnu magiju, baš je dugačak opis. Iz svog života privući sreću i prosperitet u svoj život i vratiti se na mjesto unutarnjeg mira i sreće. Crna magija djeluje u fizičkom svijetu prilači se negativnom energijom koja dolazi od onih oko vas. Ne morate se više brinuti, sada se možete opustiti po prvi put u životu. Znači vi ste cijeli život, 30, 40, 50 godina, vi ste cijeli život čekali da nađete ovaj oglas. Sada se možete opustiti po prvi put u životu. Jer su pomoć i vodstvo koje su tako očajnički tražili konačno stigli. Zanimljiv izbor riječi. Energetska sreća može otvoriti sve mogućnosti koje su predugo mirovale u vašem životu. Ono što naše usluge čine jest očistiti put pozitivne energije da teče i ukloniti ove moćne čarolije iz vašeg života. One već znaju da mi imamo svi moćne čarolije u svojem životu. Kako biste započeli proces ozdravljenja. Nije važno tko ili što u vašem životu igra ulogu u stvaranju izgleda kao da imate nesreću. Samo. Nije važno tko ili što u vašem životu igra ulogu u stvaranju izgleda kao da imate nesreću. Dobro, idemo dalje. Nikad ne znate tko je svjesno ili podsvjesno zadužen da vam oduzme potencijalnu sreću. Ljudi su zaduženi, oni su dobili... zaduženje da nama oduzmu sreću i zato su ovi tu da vam to maknu sve. Nikad ne znate tko je svjesno ili podsvjesno zadužen da vam oduzme potencijalnu sreću. Pa odi u ogledalo pa pogledaj. Tko ti oduzima sreću i tko ti daje sreću. Svi odgovori su ti tamo u ogledalu. Sada konačno imate način da dobijete sve što želite. Potrebna je fotografija, objašnjenje problema, razgovor telefonski, zapalite svijeće, učinite duhovno čišćenje, slijedite rituale za čišćenje. Svaka osoba, situacija su različite, kontaktirajte me. Ok, uglavnom, da ponovimo malo od prije. Crna magija postoji, kletve postoje, ali zašto i kako se to događa? Ako mi nosimo krivnju, onda možemo primiti kletvu ili crnu magiju od nekog. Ako ima neki događaj u našoj prošlosti i mi se krivimo zbog toga i nismo si oprostali zbog toga, onda nam negativne misli drugih ljudi mogu naštetiti. Ako vi radite na sebi, oprostite sebi, zavolite sebe, otpustite prošlost i uđite u svoj unutrašnji mir i ljubav prema sebi, trudite se da imate pozitivne misli, pozitivne ljudi u svojem životu. Nikakav crni vrag, crni mag, niko ne može nikakvu kletvu baciti u život. Čaroliju, šta god, crnu magiju, nema šanse. To, da bi se bacilo, to se mora primiti za nešto. Prima se u našoj podsvijesti, uglavnom za krivnju, za neoprost, možda za ljutnju, možda imamo neki podsvijesni mehanizam da,
da zaslužujemo biti kažnjeni ili što već. To su vjerovanja koja se mogu promijeniti, osvijestiti i promijeniti. Tako da ima dosta ovakvih oglasa, svakakvih. Na Facebooku neću reći da su svi bez veze i loši, vjerojatno nisu, vjerojatno ima dobrih stvari. Ali evo, samo mislim, malo se informirajte, raspitajte se, tražite preporuke, informirajte se dobro o stvarima prije nego što krenete, se odlučite na nešto od ovih stvari. I siguran sam da ćete, dok se informirate i slušajući svoju intuiciju i pogotovo ako imate preporuke od nekih ljudi za nekog da dobro radi duhovan posao, onda bi trebalo biti sve ok. Hvala svima i vidimo se. Pozdrav!